Lijepo je imati prijatelje. Prijatelji su ljubazni, spremni na dogovor, igraju pošteno, pomažu i zabavljaju se. No, postoje trenuci kad nam je teško znati kako se trebamo ponašati. Ponekad nismo sigurni što bi bilo lijepo, a što ružno ponašanje. Zato imamo jedno posebno pravilo. Zove se zlatno pravilo. Upamtite li to pravilo, bit će vam puno lakše uvijek znati kako se ponašati. Zlatno pravilo nas je naučio Isus kad je rekao: što želite da drugi vama čine, vi činite njima. Evo kako to pravilo možemo primijeniti u životu. Kad napravite neku grešku, volite li da se na vas viče? Ne. Onda nemojte ni vi vikati na druge. Želite li da vam se drugi rugaju kad dobijete lošu ocjenu? Ne. Onda se nemojte ni vi rugati drugima kad dobiju lošu ocjenu. Biste li željeli da prijatelj s vama podijeli čokoladu? Ako da, onda biste i vi svoje slatkiše trebali dijeliti s prijateljima. Ukoliko te povrijedi kad netko vara u igri, onda nemoj ti biti poput njega. Ti uvijek igraj pošteno, onako kako bi htio da i drugi igraju pošteno. Ovo su samo neki jednostavni primjeri zlatnog pravila u životu. Zar ne da je Isus osmislio vrlo jednostavno i vrijedno pravilo? Svi ga možemo slijediti, i ja i ti. Dobri prijatelji se vole i poštuju, trude se lijepo ponašati. A kad nisu sigurni što točno bi bilo u redu učiniti, samo se sjete Isusovog zlatnog pravila. Što želite da drugi vama čine, vi činite njima.